U okviru Fažanskog kulturnog ljeta u Fažani je sinoć nastupila slovenska pjevačica Tanja Žagar. Bio samo dio ugođaja sa koncerta vodeće slovenske pjevačice Tanje Žagar, koji ovo nije bio prvi nastup u Fažani. Evo što nam je Tanja rekla neposredno prije izlaska na binu. Ja sam sad već treći put tu kod vas u Fažani i ove godine bit će još bolje. Kod nas kažemo uživajte sa mnom i volite da žagate sa mnom još dugo, dugo, dugo. Volite se i pet pusa od mene. Mlom, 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 mlom. Vaša Tanja Žagar. I doista brojna publika, među kojim je bio najveći broj slovenskih gostiju koji se odmaraju u Fažani i okolnim mjestima, uživala je pjevajući i plešući s Tanjom. Nastupam puno u Sloveniji kod nas, imam i koncerte i nastupe takve onakve, sad i snimam nove pjesme za novu ploču, tako da imam, puno se radi, evo, naši obožavatelji Slovenije, non stop puno radi. U Hrvatskoj još ćete negdje nastupati, osim u Fažani? Ja sam nastupala i 4-5 godina na Pašmanu, pa u Biogradu na moru, nadam se da ću imat možda sljedeće godine jednu veliku turneju po Hrvatskoj. Zašto da ne? Za sve naše slovenske goste i za sve strance. Tanja Žagar, čija uspješna karijera traje već više od 25 godina, hrvatskoj publici postala je poznatija kada je prije 3 godine sa splitskom klapom Šufi snimila singl Za cijeli život, koji je postao hit. Večeras klapa Šufi nije sa mnom, ali možda neki drugi put, nikad se ne zna. Pa da dođemo s klapom Šufit ovdje u Fažanu napraviti zajednički koncert, zašto da ne? Od hrvatskih pjesama na Tanjinom repertuaru našla se i ona najpoznatija kada su u pitanju fešte, kao što je ova koju je ona priredila na Fažanskoj rivi. Tanja nam je otkrila i da se često ljeti odmara u Fažani, a trenutno snima nove pjesme i priprema novi album.